I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi klip na ovom kanalu. Kao što vidite, danas ću vam pokazati kako da napravite još jedan server, tačnije kako da napravite server na Discordu. Pa možemo krenuti. Idete ovdje u create server, unesete ime servera. Ja ću ovdje napisati, neka bude klip, namestite. Evo vidite, imate centralnu Europu, Brazil, Hong Kong i tako dalje. Izaberete centralnu Europu ako ste sa područja Balkana. Ovdje ikonicu koju hoćete da stavite, samo kliknete i izaberete i idete naprijed. I dobro, ovo ću vam kasnije pokazati. Vidite, dobili ste ovako. Ovo znači da ste napravili server. Ali kako ga urediti i što dalje raditi? Naprimjer, kada hoćete napraviti neku kategoriju, naprimjer ovdje, ovako napišemo i stvorit će vam se ovo. Vi kada hoćete u tom da dodate, naprimjer kao što je ovdje da pričamo, kliknite na napravi kanal, točno na ovaj plusić. Vama ako bude na engleskom, samo pratite korake i možete prebaciti na hrvatski. Ja sam prebacio na hrvatski, ja sam iz Srbije, ali sam ipak prebacio na hrvatski jer razumijem skoro sve. Idete glasovni kanal, napravi kanal, da ovo ime kanala, nebitno, evo neka bude ovo, i napravite kanal. I kada uđete ovdje, vidite, ovdje piše kako ja pričam, kada je ovo zeleno to znači da pričam. Ja ću sada da izađem odavde, vidite, ja sam jedini ovdje trenutno. Kada hoćete da pozovete još nekoga, vidite desni klik na ikonicu vaše grupe, to je servera, idete pozoviti ljude i idete copyright, pošto je taj link vi trebate poslati. I kada šaljete nekom, idete desni klik za lijepi ili kako god znate, idete enter i njemu će pisati ovdje da se pridruži. Meni piše pridružen jer sam već u ovoj grupi, ali njemu neće pisati. I on klikne tu i uđe u ovu grupu. Ako još mislite, na primjer, dodavati neke uloge, sada ću vam i to pokazati, idete desni klik na ikonicu postavke servera, ovdje vidite šta već možete uraditi. Evo i uloge, idete ovdje dodate, evo na primjer neka bude uloga boss. I stavite bossu, ako je već boss, stavite da sve može da radi. Ovdje čitate šta može, ja sada neću da čitam, samo ću sve uključiti i to je to. Kada sve uključite, ili zavisi šta ćete vi odrediti, možete staviti neku boju, a možete i odrediti vi neku boju. Kliknete ovdje i odredite. Evo, na primjer, ja ću staviti ovakvu neku boju. Fluorescentnu, može i crvenu, nebitno koju god hoćete boju, spremi promjene. I ja i dalje to nemam. Sada kada imate više članova u toj grupi, idete desni klik na njih, uloge i dodate koje hoćete uloge, napravite više uloga. Evo, ja sada sebi dodao boss. Vidite, ja sam sada zelen, bo evo uklonim boss, nisam više zelen. Šta još, da, evo, naprimjer, kada hoćete još uloga da napravite, idete samo tu. Naprimjer, šta ja znam, nebitno, nešto je ovako, dodate neku boju ili šta god vi hoćete napraviti, ovdje uključite šta hoćete. I možete sada dodati, evo isključim ovo, dodam ovo, vidite. Ovdje dodajete više tih kanala, tekstualni, glasovni i tako. Sada premestim ovdje. Ovako, ne vidite već sami.
I ako hoćete da napravite posebnu ovu samo za vaše neke članove, na primjer vas ima 10 u ovom serveru, a vi hoćete da, na primjer, vas trojica, četvorica možete da pristupite tom chatu i voice chatu, idete ovdje, postavke servera, ne izvinjam se, idete desni klik, napravi kategoriju, idete privatna kategorija i uključite samo za koga može biti. Evo, na primjer, samo za boss i napišete, na primjer, boss chat. Napravi kategoriju i sada možete dodati privatni, opet uključite boss, neka bude tekstualni kanal. Vidite, sada ovdje ima kao da je zaključano, dok ovdje nema. I možete dodati tako i glasovni kanal, samo za boss. I ako nema neko tu ulogu boss, a hoćete da i on može da uđe, idete desni klik na kanal, uredi kanal, dozvole i možete sada dodati ovdje posebno koga želite, ne moraju biti uloge, evo vidite ima i članovi, dodate neko posebno. A za sve ostale uloge morate ući i u ovaj chat i u ovaj, desni klik na ovaj, uredi kanal, dozvole i za sve druge uloge koje nećete da budu, ugasite ovo sve, poništite samo za boss, ostavite li koje hoćete da bude tu, tako uradite i za voice kanal, a gdje pričate isto to uradite. Da ne mogu vam drugi ulaziti ni smetati. I to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali. Ostavite like, share i subscribe. I vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!